U Zagrebu već 340 godina djeluje grko-katoličko sjemenište. Teško je prepričati sve događaje iz minulih stoljeća i desetljeća, ali naša Marina Fio pokušat će spomenuti najvažnije. Tijekom gotovo 3,5 stoljeća grko-katoličko sjemenište na Zagrebačkom Griču obavljalo je svoju odgojnu misiju, podižući grko-katoličku mladež najprije Marčanske, a potom i Križevačke eparhije. Kroz cijelu povijest ovog sjemeništa se uvijek trudilo njegovati duh zajedništva, duh međusobne ljubavi, bratskog pomaganja, zatim što je važno, duh ljubavi prema istočnoj crkvi i liturgiji istočne crkve, duhovnosti istočne crkve, prema staroslavenskoj crkveno-slavenskoj baštini, prema svemu onome što bizantski obred ima kao svoje bogatstvo. A njegova je povijest neodvojivo povezana sa žumberačkim uskocima, koji su 1530. doselili s područja Dalmacije i Hercegovine. Kao profesionalni vojnici imali su zadatak braniti ovo područje od Osmanlija. Kasnije se ukazala potreba da se sinovi žumberačkih uskoka školuju za svećenike, ali nije bilo ovdje u Zagrebu takve škole, nego su djecu slali u Graz i u Ljubljanu. Kardinal Leopold Kolonić, veliki prijatelj žumberačkih uskoka, predložio je da se u Zagrebu osnuje škola, odnosno sjemenište. U tom smislu marčanski vladika, biskup Pavao Zorčić, otkupio je ovdje na Gornjem gradu jednu kuću za smještaj tih dječaka. Sjemenište je bilo i jest srce Križevačke eparhije, koje je grko-katoličkoj biskupiji i narodu poklonilo vrijedne i marljive svećenike, kulturne uglednike, znanstvenike, vojne časnike i uspješne gospodarstvenike, ali iznad svega dobre vjernike i prave rodoljube. Jedan od njih je akademik Tadijas Mičiklas, pisac povijesti Hrvata u dva toma, koji je u povijesti nazvani Hrvatski Herodot. On je bio ovdje sjemeništarac, a kasnije i ravnatelj. Također je važno reći za hrvatsku povijest da je u samoj zgradi u 19. stoljeću djelovalo Ilirsko društvo. Dakle, tu je dolazio i Ljudevit Gaj i drugi hrvatski preporoditelji, gdje se njegovao hrvatski jezik u čitaonici, gdje se poticalo studente i tadašnje intelektualce grada Zagreba da čuvaju svoj hrvatski materinski jezik. A moje iskustva su svakako jako pozitivna. Ja sam ovdje proživio 6 mladenačkih svojih godina. Disciplina je bila, ali nije bilo prestrašno. Bila nas uvijek mala zajednica, mi smo mala zajednica, zato smo imali manji broj kandidata, pa smo imali jednu obiteljsku atmosferu. I danas su ovdje sjemeništarci koji se jednakim žarom odgajaju za buduću službu. Život u sjemeništu je zanimljiv, puno duhovnog života, molitve, liturgijskog života, druženja sa bogoslovima, sa rektorom, razgovori sa biskupom. Svi smo mi ljudi, napravo dolaze nekakve ponekad i teške trenutke kada osjetiš i sumnju i sve, ali zapravo to je ta želja, osjećaj, težnja da se posvetiš ljudima, da se posvetiš pastoralnom radu, da posvetiš se tom životu. Ima i dosta zanimljivih i smiješnih trenutaka koji ispunjavaju svakdašnji život, koji na primjer kad imamo dječji dom u Križevcima koji biskupija vodi, pa sam onda tamo često s tom djecom ili bilo gdje sa ljudima, razgovor s ljudima, bilo kakva potreba koje ljudi imaju. Grko-katolički biskupi osobitu su pozornost posvećivali sjemeništu i očinski se brinuli da se vrata ove drevne crkvene institucije nikada trajno ne zatvore. Zato su u povodu velikog jubileja, 340 godina djelovanja, na prvom katu sjemeništa odlučili otvoriti sakralni muzej. Radi se naime o zbirci neprocjenjivih ikona od 16. do 20. stoljeća, a ima predmeta čak iz 7. i 8. stoljeća. Iz Bizanta, tako da nadamo se
evo da ćemo sa svoje strane, mi kao Križevačka eparhija i Grkokatoličko sjemenište, doprinijeti kulturi grada i države u kojoj živimo. Vrata sjemeništa i dalje ostaju otvorena za nove naraštaje svećeničkih kandidata Križevačke eparhije, koji će biti kadri u crkvu unositi novi duh i preuzimati inicijativu.